Imamo 170 brodova, iako niti jedan nije brod od vlasništva Four Stara ili nekoga ko stoji iza Four Stara, ali smo zato kompanija koja se predstavlja kao kompanija sa 170 brodova u 10 baza na Jadranu, kao kompanija koja ima i 20 brodova u Grčkoj. Gosti ne mogu uvijek ploviti iz istog mjesta 10 godina za redom. Pitaće se, a kako je na sjevernom Jadranu, a kako je na južnom Jadranu, a kako je u Grčkoj, a kako je otići u Portoroš pa posjetiti Veneciju, Trst i sjevernu Italiju. To je prednost koju ne može nikad ostvariti jedna charter kompanija. Druge ekonomske prednosti, što smo ukrupnili se, što imamo zajedničku nabavu, što imamo zajedničkog bankara, što koristimo upravo prednosti zajedničkog nastupa i života i rada, svakodnevnog rada.